Danas se na ovome platou u Panonike dešava motra spasilačkih službi. Kompletna znači infrastruktura što se tiče spasilačkih službi grada Tuzla, koji su došli sa svojom opremom i naravno dijelom ljudstva da demonstriramo šta mi tu sve imamo u skopu naravno i pod pokroviteljstvom civilne zaštite. A sutra i preksutra ćemo u suradnji sa jednim sektorom američke vojske uraditi vježbu. Prvi dan je predviđena edukacija s njihove strane, a drugi dan ćemo raditi simulaciju katastrofe, simulaciju zemljotresa i druga će biti vježba simulacija poplava, u kojoj treba da demonstriramo našu, da kažem, koordinaciju svih spasilačkih službi, na čemu trebamo poraditi, a sigurno da ima stvari na kojima trebamo poraditi što se tiče naše suradnje i naravno da svoj rad samo unaprijedimo kako bismo zaista bili što spremni kada se desi nešto tako.